a umoške ATP, osim na karti svjetskih poznatih teniskih destinacija, sve je više centar vrhunske zabave i gurme doživljaja. Istria Gourmet Festival se bazira na četiri ključna sadržaja. Jedan je sadržaj ove godine potpuno novi, on se zove Taste Istria. Naša je želja bila gostima turnira ponuditi ono najbolje što se u Istri može kušati, tako da su partneri ove zone 13 ponajboljih istarskih vinara. Pored toga, ovdje se može kušati sir, pršut, tartufe i specijaliteti od boškarina. Tu su i konobe i restorani sjeverozapadne Istre i zone Naša kužina. Sve je domaće, sve je roba prve kvalitete, od kuhanih šunke, pršuta, kobasica, ombola, zarebarnjaka, pancete, to je sve prirodno, kvalitetno, treba samo probati. Ovdje smo donijeli jedan novi sir, recimo kozi sir iz nepasteriziranog mlijeka koji nije prešan, do sad smo pretežno prešali sireve, sad smo izbacili jednu liniju neprešanih sireva i odaziv je fin, ljudima se sviđa. Kažu da im je dobar koji je onaj prošli, ali da je nešto novo. Mi smo donesli znači, naše teritorijalne proizvode, u ovom slučaju vino, znači naša vina, uz naše kolege, znači malo da predstavimo teritorij, našu bujštinu, cijelu Istru. Drugu godinu za redom održavat će se vođene degustacije Skrivene čari istarskih vina. Teme degustacije posvećene su otkrivanju i valoriziranju specifičnosti istarskih sorti. Degustacije se organiziraju u suradnji s Hrvatskim sommelier klubom. Ipak, turnir je zaštitni znak Umaga. Tijekom cijele godine, rekao bih, traju one pripreme, možda u manjem intenzitetu, za upravo ovo događanje ovih 10 dana kada Umag u svakom slučaju postaje svjetski centar događanja, prije svega rekli smo sportskog, humanitarnog aspekta, zabava, kulture, političkog, društvenog, gastronomskog i to je ono što ovaj turnir čini posebnim. Više od 80.000 posjetitelja, više od 400 ljudi koji rade, prijenos ide u preko 175 zemlja. Dakle, da ne nabrajam dalje, vrlo, vrlo važan, vrlo složen event, vrlo složena priprema i mogu stvarno reći da mi je evo čast i privilegija biti predsjednik organizacijskog odbora iz razloga što stvarno ljudi koji rade unutra neki čak i 24 godine rade to srcem. Teniske loptice u Umaškom će se Stelamarisu servirati tijekom cijeloga tjedna. Svi ljubitelji tenisa imaju priliku uživati u vrhunskim mečevima, ali i u enogastronomskoj ponudi.